Dragi HDZ-ovci, dragi utemeljitelji, dragi Tuđmanovci. Bila je ova pjesma. Nitko nije do sada u ovoj našoj modernoj hrvatskoj povijesti dokazao koliko ljubi svaku stopu ove zemlje, kako je to ova pjesma rekla, kao vi utemeljitelji Hrvatske demokratske zajednice. Lijepo je biti dijelom HDZ-a, stranke koju je vodio dr. Franjo Tuđman. Stranke koja je osnovana da bi Hrvatska država bila uspostavljena i stranke koja je u tome uspjela. Ponosni smo na svojih 28 godina tradicije i rada u važnoj, sistemskoj, državotvornoj stranci koja ima 2933 različite organizacije, 200.000 članova, više od 20.000 dužnosnika, koja je jednako prisutna i u gradovima i na selima, i u velikim i u malim mjestima, i koja jednako zastupa sve slojeve hrvatskog stanovništva. To je velika odgovornost, jer kao što vidimo, nema druge snage koja Hrvatskoj može držati ravnotežu, koja može davati stabilnost koja je potrebna i koja ju može, što nije manje važno, osloboditi iracionalnih strahova nakupljenih kroz povijest, zbog kojih smo još uvijek 28 godina od obnove svoje državnosti, često u grču, u stresu, u strahu i u bojazni za njezinu sudbinu. Moramo prestati misliti, dragi prijatelji, da nam Hrvatsku netko može oteti. Jer ne može i neće. Moramo prestati misliti da Hrvatska može biti drugačija nego što je sami napravimo. Jer ne može biti drugačija i neće biti drugačija. Nije dobro, dragi prijatelji, živjeti u strahu. Nije dobro bojati se. Nije dobro vidjeti sve crno i nikome ne vjerovati. Nije dobro u svemu tražiti uzroke naše možebitne buduće propasti. Jer Hrvatska je vječna i ona nikada neće propasti. U nju treba vjerovati. Za nju treba živjeti i njoj treba pridonositi i to pridonositi otvorena uma i otvorena srca. Bez straha. Jer strah ograničava, strah određuje granice i strah sputava. Uspjeli smo, vi ste uspjeli zato što se niste bojali. Uspjeli smo zato što smo vjerovali u Hrvatsku, zato što smo vjerovali u Franju Tuđmana i zato, ne manje važno, što smo vjerovali i u vlastite sposobnosti i mogućnosti. U to je vjerovalo i onih prvih 5.458 članova vaših područnih organizacija, odnosno članova Hrvatske demokratske zajednice, koji su od dana vašeg osnutka pa do prvih višestranačkih izbora pristupili Hrvatskoj demokratskoj zajednici. A kad to govorim, to znači da od kad ste se okupili u onoj dvorani vas 57 i osnovali Hrvatsku demokratsku zajednicu na ovom području, da se svaki dan do prvih višestranačkih izbora u HDZ u prosjeku učlanjivalo 90 ljudi. Sve dok taj broj nije došao do tog broja od 5.458 članova s kojima smo dočekali prve demokratske višestranačke izbore. A napravili smo to, ljudi su se odazvali zbog poziva predsjednika Tuđmana, koji je rekao da samo snažna, brojna, jaka stranka može preuzeti odgovornost za Hrvatsku državu i može stvoriti, braniti i obraniti tu državu. I u tome smo uspjeli. A sada, dragi prijatelji, dragi utemeljitelji, ima vas dosta, ali ne više kao prije. Na ova tri područna odbora trenutno djeluje 850 utemeljitelja. To je zbog jednog razdoblja u kojem je veliki broj njih brisan iz evidencije članstva jednakom brzinom kao što su se prije prvih izbora učlanjivali u HDZ radi one famozne obnove članstva, ali to ćemo popraviti.
što je sada važno, važno je da nam trebaju mladi ljudi. Ljudi kakvi su, koji će biti i koji jesu onakvi kakvi smo mi bili prije gotovo 30 godina kada smo krenuli stvarati Hrvatsku demokratsku zajednicu i Hrvatsku državu. I to je naš prioritet. Ima puno mladih ljudi koji vjeruju u sebe i koji vjeruju u Hrvatsku. Koji cijene ono što su njihovi očevi napravili, njih moramo okupiti i ne smijemo dati da i drugi obmanjuju i da i drugi vode. Recite im, dragi prijatelji, s time ću završiti, da postoji stranka koja nije isključiva, koja je moderna i koja je otvorena, koja je sigurna u sebe i koja se ne boji, koja se ne boji ničega i koja se ne boji za Hrvatsku jer ima odgovornost za Hrvatsku u svojim rukama, koja je stvorila Hrvatsku i koja ih zove u svoje redove da tu Hrvatsku zajedno s nama izgrađuju. Hvala vam lijepo.